Dolar dan dovem setingin I dolazim iz Južne Koreje. Imam puno prijatelja na Balkanu, pa zato učim bosanski I hrvatski jezik. Bio sam u Bosni I Hrvatskoj 2 puta do sada. Gradovi koje sam posjetio u Hrvatskoj su Zagreb, Split, Trogir, Makarska, Dubrovnik I Plitvice. Ovaj put želim vidjeti I Zadar. U Bosni sam posjetio Sarajevo, Mostar, Zenicu, Jajce I Travnik. I jedva čekam opet doći. Kupio sam kartu I dolazim u 12. mjesecu. Bit ću u Hrvatskoj I u Bosni mjesec I pol dana. Imam plan ako budem imao vremena posjetiti I Beograd u Srbiji. Jedva čekam jesti burek, ćevape, gulaš, uštipke I svu ostalu balkansku hranu. Snimat ću puno videa kad dođem. Vidimo se, čao!